Nakon višegodišnjih nastojanja za mještane naselja Banjole u općini Medulin konačno je otvoren dodatan pristup plaži Cintinera u Banjolama. Rezultat je to dogovora nakon dva održana sastanka s predstavnicima mještana Banjola, tamošnjeg mjesnog odbora općine Medulin, općinskog vijeća i Medulinske turističke zajednice, koji su sa vlasnikom resorta Cintinera postigli dogovor o uklanjanju ograde i zida, čime će za mještane Banjola, posjetitelje i turiste biti omogućen nesmetan pristup obližnjoj plaži. A svakako valja istaknuti mogućnost pristupa plaži i za osobe slabije pokretljivosti, kojima je do sada pristup bio onemogućen i otežan. Pa tu je, mislim, danas veliki dan za mještane Banjola. Napokon se isplatio dugogodišnji trud svih mještana. U suradnji tu je i mjesni odbor i općina i turistička zajednica općine Medulin je dosta pomogla u tome. Evo danas napokon se otvorio dugo očekivani prolaz za sve mještane i turiste u Banjolama. Osiguran je tako pristup plaži i sa jedne i sa druge strane i osigurana je sada šetnica kroz resort Cintineru da za sve mještane, za sve goste naših apartmana u Banjolama i hotela. Riječ je o pristupu sa strane parkirališta kod konobe Suzi. Na mjestu gdje je uklonjena ograda i zid postavit će se ogradna vrata, odnosno portun, koji će biti otvoren za sve pješake od 7 sati ujutro do 23 sata na večer. Postigli smo dogovor, što mislim da je to dobro i za lokalno stanovništvo, da ćemo moći imati tu komunikaciju. Ujedno mještani su nama isto jako bitni, da imamo i dobre odnose sa mještanima, što i imamo. Nadam se da ćemo ovim činom još više poboljšati te naše međusobne odnose, jer domaći gosti su naši gosti u restoranima i plažnim objektima tu na plaži, a bez domaćeg gosta nema ni turizma. Otvaranje pristupa bila je dugogodišnja želja svih mještana Banjola, ali i predmet dugotrajnih pregovora općine Medulin s vlasnikom, obzirom da je trebalo pomiriti interes mještana i obvezu vlasnika resorta da osigura mir i sigurnost svojim gostima. Ja bih rekao da je ovo definitivno jedan napor, jedna sinergija između turističkog sektora i onog javnog sektora i nadasve mještana ovoga Banjola, jel da nalazimo se u Cintineri, ja bih uvijek rekao da je to najljepša plaža, najljepša uvala koju imamo u općini, jel da ona je javna, znači služi nam svim našim gostima, obzirom da smo destinacija obiteljskog smještaja, da Banjole, jel da ima i resort Del Mar i resort Cintineru, ima jako puno privatnog smještaja, dakle obiteljskog turizma i ova plaža, jel da, koristi svima nama. Iz općine Medulin poručuju da će i dalje raditi na omogućavanju nesmetanog pristupa plaži svim mještanima, te osmišljavati i provoditi prijeko potrebne projekte šetnice uz plažu i pristupe za osobe slabije pokretljivosti.